Dobrodošli u vijesti. Zamjenik gradonačelnika Vukovara Marijan Pavliček uručio je ključeve novih prostorija u samom središtu grada direktorici razvojne agencije Vukovar Vedrani Žilić. Zgrada na adresi doktora Franje Tuđmana 13 zaštićeno je kulturno dobro, te su svi radovi izvedeni uz nadzor konzervatorskog odjela, stajali su ukupno 1.200.000 kuna. Preseljenje iz gospodarske zone u centar grada otvara mogućnost lakšeg poslovanja. Inače, u zadnje 2 godine razvojna agencija Vukovar prijavila je više od 50 projekata, a vrijednost projekata koji se trenutno provode je veća od 50 milijuna kuna. Obrtnici u Osijeku još uvijek odoljevaju komplikacijama koje je tržištu nametnula korona kriza. Dokad će u tom uspijevati upitno? Prvi teški udarac podnijeli su obrtnici proljetos, kad je u Osijeku privremeno zatvoreno 300 obrta. Nakon uvođenja vladinih mjera s radom je većina opet počela, ali opsezi poslova svima su smanjeni do 40%. Zbog problematike u poslovanju obrtnika te nedorečenosti u načinu rada, redovno zasjedaju strukovni cehovi, a zadnji sastanak održali su članovi ceha uslužnih djelatnosti te frizera. Ovako nategnutu situaciju obrtništvo će teško moći još dugo izdržati, kažu udruženju obrtnika. Ako uskoro ne bude novih poticaja i smanjenja doprinosa, mogu se očekivati prva zatvaranja. Problem je i praktična nastava za učenike obrtničkih smjerova, koji ne mogu u punom obimu ispuniti satnicu, te bi zbog tog na tržište mogli izlaziti manje osposobljeni kadrovi. U Hrvatskoj imamo 24 nova slučaja u zadnja 24 sata kad je riječ o korona zarazi. Od tog broja 5 je iz Osječko-baranjske županije, 3 iz Osijeka, po 1 iz Đakova i Našica. U KBC-u Osijek je na liječenju 28 zaraženih, 1 na respiratoru. Samoizolacija je od jučer određena za 9 novih kontakata. U susjednoj Vukovarsko-srijemskoj županiji bilježe samo 1 novo zaraženu osobu, a na bolničkom liječenju ondje imaju 9 osoba. Poljoprivrednici iz Slavonije nisu zadovoljni otkupnom cijenom pšenice. Urod je bio odličan, do 10 tona po hektora, vrlo dobra je kvaliteta zrna, no nije im to donijelo željenu otkupnu cijenu. Cijena je kod nas najmanja na razini Europske unije, te čak i zemalja u okruženju poput BiH i Srbije. Ratari su očekivali 1,20 kuna, no prosječno dobivaju 90 lipa do 1,10 kuna. Otkupljivači su čak znali natovariti pšenicu na kamione i bez ikakve prerade samo prevesti u susjedne zemlje i tako zaraditi na razlici u cijeni. Sport s ljetnim pripremama za novu sezonu počeli su rukometaši Osijeka, članovi prve HRL Sjever. Trener Osječana Dak Kovačević ponovno je kupio momčad u kojoj u odnosu na prošlu sezonu neće biti Nedića, Radovića i Čička, koji su u potrazi za ambicioznijom i kvalitetnijom sredinom prešli u redove Vinkovačke Spačve. U osječkom muškom rukometnom ligašu još uvijek je u pripremi održavanje klubske skupštine, a osvježeno rukovodstvo trebalo bi osmisliti kako zatvoriti organizacijsko-financijsku konstrukciju za narednu sezonu. Vodstvo na čelu s predsjednikom Vladom Babićem nada se po tom pitanju što brže i konkretnijoj pomoći od strane zajednice športskih udruga grada Osijeka. Vrijeme. Nakon današnje promjene vremena koja je zahvatila našu zemlju, prognostičari za sutra najavljaju osjetno svježije vrijeme. U unutrašnjosti će biti oblačno s kišom i pljuskovima te lokalno obilnim oborinama. Vjetar slab i umjeren sjeverni, sjeveroistočni. Temperatura zraka sutra kod nas oko 13, dnevni maksimalac ne iznad 23 Celzijeva stupnja. Poštovani, hvala za pozornost. Vidimo se u dnevniku.